Udbina, smještena je na južnom rubu Krbavskog polja. Prostire se na površini od 683 kvadratna kilometra i potom je veća od čak 6 evropskih zemalja, ponosno kažu u ovoj ličkoj opštini. Pohvališe se da su veći od Andore, Monaka, Vatikana, Lihtenštajna, Malte i San Marina. Ipak, na cijelom prostoru živi tek 1200 stanovnika, na svaki kilometar po jedan Srbin i Hrvat. Onako kroz doskočicu zbori zamjenik načelnika opštine Milan Uzelac, kojeg smo pitali kako se ovdje danas živi. Kako žive Srbi? Može li se ovdje kraj s krajem sastaviti? Udbina je znači mjesto u centralnoj Lici na pola puta između Zagreba i Splita. Od Zagreba je udaljena 180 km, a također i od Splita. 200 km od Rijeke, 200 km od Banja Luke. I ja volim dodati da je udaljena 600 km od Beča, Budimpešte i Beograda. Na raskrsnici puteva? A otprilike tako. U odličnom smo geografskom položaju, znači 16 km od Udbine prolazi autoput, a kroz samo mjesto prolazi državna cesta D1 koja spaja Zagreb i Split. Neko bi rekao idealno mjesto na idealnom mjestu. Pa ajmo tako reći. Geografski položaj nam je sigurno jedna od prednosti. Šta nam je taj geografski položaj donio dobroga? Za razliku od nekih drugih ličkih sredina, taj geografski položaj nam je donio sigurno velike prednosti u smislu otvaranja firmi, zapošljavanja i razvoja ovog kraja. Naime, na području naše općine djeluje 4-5 jakih firmi, prvenstveno pilana Cedar, koja zapošljava 50 radnika, radi u dvije smjene. Jedni su najvećih izvođača bukovine u Hrvatskoj. Druga je firma Moderator, koja zapošljava 30 do 40 radnika, proizvode pelet, jedni su od najvećih proizvođača drvnog peleta u Republici Hrvatskoj. U sklopu nje radi firma Lika Energoeko, koja proizvodi struju, ubacuje direktno u sustav, ubacuje struju. Četvrta firma je Duvanka Udbina, koja zapošljava 20-30 radnika, bave se preradom duvana. Peta je mini pilana Karačić, znači koja se isto bavi proizvodnjom drvnog sortimenta. Plus imamo znači sigurno desetak velikih farmera koji također zapošljavaju između 3, 4, 5 do desetak ljudi. Znači poljoprivreda je ovdje na jako, jako visokom nivou. Prvenstveno zahvaljujući subvencijama države koje su zadnjih godina dosta izdašne. Gospodin Uzelac, ovo sada sve zvuči lijepo, ali kako žive Srbi, pošto ste vi srpski glasom izabrani za načelnika, odnosno za zamjenika načelnika opštine, kako žive Srbi ovdje u Udbini? Srbi žive ni bolje ni lošije od većinskog naroda. Znači, nije problem kao Srbinu se danas zaposliti u nijednu firmu. Slobodno mogu reći, ni u državnom vlasništvu, ni u privatnom vlasništvu. Znači, političkih problema nema? Političkih problema nema i na tom se dugo godina radilo. Što se tiče naše općine, evo, mogu se vratiti par ciklusa izbornih unazad. Mi smo tamo 2001. 2005. i 2009. godine ratovali na izborima, ajmo to tako nazvati pod navodnicima, sa HDZ-om. Od 2009. godine mi smo u nekoj koaliciji. I to se pokazalo već u zadnja dva izborna ciklusa da je to jedino moguće rješenje. Dobra kombinacija za Srbe ovdje. Pa ajmo reći, nema tu neke velike filozofije. Nas je podjednako i Hrvata i Srba. Srbi su uvijek glasali za srpsku opciju, to je SDSS. Hrvati ovdje uglavnom glasaju za HDZ. To je to. Znači, mi smo u zadnja dva ciklusa išli u koaliciju. Našli smo se kao ljudi, dogovorili smo neke stvari i podijelili smo neku odgovornost. Znači, dogovor je da Hrvatskoj opciji pripadne načelnik općine i potpredsjednik općinskog vijeća, dok nama pripada zamjenik općinskog načelnika i predsjednik općinskog vijeća. Koliko je ta dobitna kombinacija bila dobitna i za mještane ovdje? Pa ja se nadam da je dobitna i mještani to ocjenjuju svake 4 godine na lokalnim izborima i za sad nam daju povjerenje. Ja se iskreno nadam da nismo razočarali svoje mještane. Toliko o političkoj situaciji. Kažete nam nešto malo više o ekonomskoj situaciji. Kako mlad čovjek koji se rodi u Udbini može sastaviti kraj s krajem, a da ne ide u inostranstvo, da se ne hvata trbuhom za kruhom Austrije, Njemačke, Švedske i Irske?
Pitanje je svakako na mjestu. Recimo, mlad čovjek ovdje koji želi raditi, imamo više pozitivnih primjera, koji želi raditi u firmi, može dobiti posao i imat će neku platu kao i svi ostali, koja se u našim krajevima kreće između 550, 600 pa do 1000 eura. Znači u bilo kojoj firmi su otprilike takve plaće. Oni koji se odluče baviti poljoprivredom i imaju svoje resurse, svoje zemljište, pa malo zakupe državnog zemljišta, pa zakupe od komšije, imaju svoje objekte, oni prilično uspješno mogu živjeti u ovim krajevima. Imamo slučajeve naših sigurno 10-15 mladih ljudi koji ostvaruju državne subvencije po par desetina i čak imamo neki po stotinu i više hiljada eura godišnje da ostvaruju. U najkraćim crtama, situacija nije tako loša kao što se na prvi možda moment čini, ali treba još nešto uraditi da bi se Udbina nekako izdigla iz one hrvatske realnosti. Nama je ovdje osnovni problem to što nemamo ljudi. Problem je nedostatak stanovništva. A ovaj ekonomski dio, ja slobodno mogu reći da smo nekako mi mlađi prevladali taj, nemamo mi sad nekih velikih teškoća. Živimo, ajmo reći, većina nas solidno, ne nešto specijalno dobro, ali solidno i prosječno, kao i ostatak naroda u ovim krajevima. Gospodine Uzilac, na samom kraju, vi ste se vratili u Udbinu. Zašto ste se vratili u Udbinu? Pa meni je nekako privukao zov taj zavičaja u tom izbjeglištu u Srbiji. Bilo je meni okej, ne mogu ja ništa zamjeriti, tamo sam završio fakultet, upoznao more prijatelja, i dan danas često odem, ali nekako taj zov rodnog kraja je bio jači i plus zaposlenje. Dobio sam zaposlenje, ostao sam tu, dobio familiju, živim, radim i, Bože moj, za sad ne mislim nikuda. I na usluzi srpskom stanovništvu koje živi u Udbini. Sigurno, s ponosom mogu reći da je moja kancelarija otvorena, što se kaže, non stop za pripadnike i srpskog stanovništva i većinskog naroda, Bože moj. Znači, imam čak dana da mi dođe po 30-40 ljudi u kancelariju, pomognem koliko mogu, vjerujem da 99% ljudi nema loše riječi za moj rad. Gospodin Uzilac, hvala. Nema na čemu i dobro mi došli. Idemo dalje. Riješi smo da prošetam Udbinom. Lijep je ovo kraj. Prosto se ne možete ljepote nagledati. Kaže nam to naš sljedeći sagovornik, Slobodan Bjelobaba, predsjednik opštinskog vijeća ovdje u Udbini. Stoga ga upita smo kako danas žive Srbi ovdje. I ponovo čujemo priču o poljoprivredi i poticajima iz fondova Evropske unije. Ovdje u Hrvatskoj imamo te poticaje koji zaista fantastični. Mnogi su ljudi, da ne kažemo bogatili, nego sasvim dobro i zaista dobro žive. Riječ je o fondovima Evropske unije. Evropske unije ide preko naših ministarstava i ovdje se dobio taj novac, dobio se stoka, dobio se strojevi itd. Dakle, ako se nađe neki naš čovjek, a ima ih tu, koji se opredijelio za poljoprivredu, sasvim dobro može živjeti. Znači, bez obzira da li ste Srbin ili Hrvat u Udbini, ako ste se odlučili baviti poljoprivredom, napravili ste pravi izbor. Apsolutno. Ovdje jedni i druge žive zaista dobro, oni koji se latili poljoprivrede. Međutim, imamo mi tu i 4 proizvodne organizacije, radne organizacije, koje također solidno žive, negdje su plaće bolje, negdje lošije. Imaju i neproizvodni 4-5 organizacija, isto tako ljudi su plaćama. Odmah da naglasim da je nezaposlenost na nuli, kogod hoće u ovom kraju raditi u našoj općini Udbina, taj može naći i dobiti posao. Znači, ukoliko se sad desi situacija, ako sam vas dobro razumio, da imamo još uvijek Srbe iz Udbine, a da žive negdje u Srbiji, da se nisu snašli, da su im vrata širom otvorena u njihovoj rodnoj Udbini. Jeste, ali ima jedan problem. A to je? Zemljište je podijeljeno već. Tu su zakupljene parcele, zakupljeni pašnjaci, prostori su zakupljeni tako da ako bi se sad nanovo neki naš čovjek vratio, teško bi se snašao, jer nemaju zakupa površina više. A to je jako bitno da bi poljoprivredu razvijao. Kako se živjelo nekada, a kako se živi sad? Pa mogu da kažem, prije rata se živjelo ovdje također solidno. Isto tako bilo je 5 tvornica koje su dobro stajale, proizvodile dobro, 5-6 neproizvodnih radnih organizacija i Udbina je tada imala 1000 zaposlenih. Tako da se živjelo i prije rata sasvim dobro, sasvim solidno. Kakvi su odnosi Srbi-Hrvati? Danas ovdje, da kažem, odnosi zaista dobri, da ne kažem i fantastični.
Ja kao predsjednik vijeća i svi članovi vijeća i svi građani nastojimo na tome da ti odnosi zaista budu dobri i oni su izvanredno dobri. I to je Udbina danas, vele naši sagovornici, upućujući nas na Srpsko kulturno društvo Prosvjeta, koje vele radi punom parom. Trude se na sve moguće načine održati i na mlađe naraštaje običaje prenijeti. U to se i sami uvjerismo, čim otvorismo vrata Prosvjete. Bijahu spremni zapjevati odmah, prikladno odjeveni u ličke narodne nošnje. Svirale se, svirale se, čuju iza bre. Tako to ovdje u Prosvjeti rade, tako čuvaju tradicije i običaje. Tako još od Đoke Opalića pa na ovamo, kaže naša sagovornica Tatjana Čanković, koja nam je pojasnila kako je priča Prosvjeti ovdje uopšte i krenula. Tako je, krenula je još malo šire, krenula je sa folklornom grupom, međutim kako su godine prolazile, tako su mladi odustajali, a ostalo je ovo jezgro starih. To je mješovita pjevačka grupa sačinjena od ljudi iz Udbine i Gračaca. I tako, nastupamo, imamo 14 do 16 nastupa godišnje na svim manifestacijama gdje smo pozvani. Kazali ste mi da ste krenuli prije 15 godina, zahvaljujući prvom predsjedniku Đoki Opaliću. Šta se promijenilo u tih 15 godina pa do danas? Promijenio se sastav stanovništva. U početku je bilo puno više povratnika, mladih obitelji u stvari, porodica, a sad ih je manje i nekako splasnuo je interes za folklorom i za održavanjem ovoga. Dakle, ostao je na ovim ljudima ovdje, s tim da smo evo od ove godine stasala je mlada grupa koju su vi upoznali za preobraženje Cukrice, 10 djece koje isto imaju volju da, ja se nadam, nastave naš put. To jeste možda najljepši dio ove cijele priče, da ste imali na koga prenijeti običaje i tradiciju ovoga kraja. Tako je, još uvijek smo u nastojanju da to prenesemo, tek je grupa 5-6 mjeseci, ta mlada grupa.
Pa to je cilj, ja mislim. I jedan put ako nas, a nadam se da neće ne biti ovdje, da nećemo nestati potpuno, barem će ostati neki trag ovdje da smo postojali, da je se tu pjevalo, da se tu pričalo ovim dijalektom, da se nosile ove nošnje, da su bila ova imena i prezimena i tako, to je suština svega. Ipak, evo i mi iz Banja Luke primjećujemo da ispisujete možda i najsvjetlije stranice kada je u pitanju SKD Prosvjeta ovdje u Udbini, često ste i u medijima, često i nastupate, često i putujete. Pa hvala vam, eto, zahvaljujući vama smo dobro medijski propraćeni, prije svega vašoj televiziji, a onda i nešto manje lokalnoj. Da, ja u stvari ne razumijem zbog čega je to, meni se to čini kao pretjerano, ali u stvari se cijeni trud koji svi skupa ulažemo u rad pod odbora Udbina. Gdje ste sve nastupali, gdje ste sve išli? Inače, pa evo, krenut ćemo od Beograda, Smotra folklora, pa onda Otočac, Smotra folklora Ličko-senjske županije, pa onda Dalmatinsko Kosovo, pa onda, nadam se, ove godine Banija, festival Ojkana, pa Gospić, mislim, idemo uglavnom, kažem vam, na sve ove lokalne, naravno, gdje god ima neki vjerski praznik i tako. Idemo, dosta nastupamo, dosta putujemo. I kako sad to izgleda u toku jedne sedmice? Koliko često se viđate, koliko često vježbate, koliko često se okupljate? Okupljamo se jednom, 4 puta mjesečno. Pa moje cure i dečki smatraju da oni ne trebaju vježbati, oni to znaju. U stvari znaju, ali je suština da se ne prestanemo družiti. Da se družimo i da usput pjevamo i zabavljamo se. Mislim, oni znaju pjevati, nemam ja ništa učiti pjevati. Oni mene uče pjevati. Suština je dakle da se držimo na okupu i da smo dobra ekipa. Tatjana, imate li podršku i od koga ta podrška stiže? Da kako, ne bismo mogli funkcionirati da nemamo. Prije svega od lokalne zajednice, od Vijeća Srpske nacionalne manjine, općine Udbina, od Pravoslavne crkve, od Županijskog vijeća, Srpskog narodnog vijeća i od Republike Hrvatske. Jer se javljamo naravno natječaj i dobivamo znatna sredstva od Savjeta za nacionalne manjine Republike Hrvatske. Dovoljno da se i organizujete, dovoljno da osmislite program i dovoljno da idete na nastupe. Tako je, tako je, tako je, pokrivamo sve, uglavnom. Poželjeli smo mi još jednu ličku čuti, dok su nas dobri domaćini iz Udbine sa specijalitetima nudili. Na kraju, kao što već rekao smo, lijep je ovo kraj, prosto se ljepote ne možete nagledati. Zato neka nama Udbine, neka nama Like, neka nama Ojkana ljubavi velike.